Priveli smo kraju i šesti memorijal Ivica Biročec. Nadam se da su svi posjetitelji, građani grada Zaprešića i okolice, zadovoljni sa provedenim memorijalom. Imamo novog pobjednika. Kozara nije uspjela obraniti naslov. Pobjednik je Dobova. Čestitam im na tome u ime organizatora, u ime svih ljudi koji su uložili dio sebe da bi ovaj memorijal izgledao na ovaj način. Osobno, ja ću reći, zadovoljan sam, iako nikad nisam 100% zadovoljan, uvijek se neke stvari mogu poboljšati. Trudit ćemo se i do godine napraviti još bolji i još veći memorijal.